Dobar dan, dragi učenici, i srdačan pozdrav. Dobrodošli u video lekciju Mjera opreza i zaštita pri izvođenju pokusa, koju je za vas pripremila Ivana Marić Zerdun. Prije početka poučavanja upoznajte se s uputama za aktivno učenje. Kada je prikazan ovaj znak, zaustavite video i zapišite prikazani sadržaj. Za ovu aktivnost pripremite bilježnicu i olovku. Ovaj znak upućuje na razmišljanje prilikom čega trebate zaustaviti video. Sljedeći znak upućuje na skeniranje QR koda, a za tu aktivnost bit će vam potreban vaš pametni telefon ili tablet. A posljednji znak upućuje vas na dodatno istraživanje interaktivnih simulacija ili mrežnih stranica, te provođenje istraživačkog rada. Tijekom video lekcije znakovi za aktivnost prikazivat će se u gornjem desnom uglu slajda, odnosno zaslonika. Prisjetite se naučenog u prošloj lekciji i usmeno odgovorite na sljedeća pitanja. Što je pokus ili eksperiment? Što sve treba sadržavati uputa za pravilno izvođenje pokusa? Gdje kemičari izvode pokuse? Vjerujem da ste se sjetili da je pokus ili eksperiment namjerna, praktična provjera neke pretpostavke ili predviđanja u točno određenim uvjetima. Da za pravilno izvođenje pokusa uputa treba sadržavati pribor, posuđe, kemikalije, tijek izvođenja pokusa i mjere opreza i zaštite pri izvođenju. I da kemičari pokuse izvode u laboratorijima. Svakom vlasniku ili šefu restorana sigurnost u kuhinji trebala bi biti na prvom mjestu, pa tako i sigurnost u našim kuhinjama. Prije kuhanja važno je pročitati upute za recept, kako bi bili uspješniji u pripremi tog jela. Međutim, tijekom kuhanja moguće su razne ozljede. Tako, na primjer, izvori topline mogu uzrokovati opekline, a taj rizik možemo smanjiti nošenjem pregače, profesionalni kuhari nose kute. Pri rezanju namirnica moguće su posjekotine, koje možemo ublažiti nošenjem zaštitnih rukavica. Pri otvorenom plamenu raspuštena kosa povećava rizik od zapaljenja tijela. Međutim, taj rizik možemo spriječiti povezivanjem kose. Još nešto, vruća, kipuća jela mogu prskati i ozlijediti oči. Taj rizik možemo spriječiti nošenjem naočala. Prije nastavka zaustavite video i u bilježnicu prepišite početni organizator znanja koji vam je prikazan u obliku umne mape. Kako je važna priprema prije kuhanja, tako je važna i priprema prije izvođenja pokusa. Nastava kemije je praktična, pa je sigurnost u učionici najvažnija. Da bismo osigurali siguran laboratorijski rad, cijelo vrijeme se trebaju poštivati pravila. Prije početka izvođenja pokusa potrebno je pročitati upute za rad, pripremiti pribor i posuđe, zatim pripremiti kemikalije i poduzeti mjere zaštite, odnosno odjenuti kutu, navući rukavice i staviti naočale. Kako se čuvaju kemikalije ovisi o njihovim svojstvima. Kemikalijama nazivamo tvari kojima se izvode pokusi ili eksperimenti, a dobiveni su kemijsko-tehnološkim procesima. Prvo je pravilo da se čuvaju u originalnom pakiranju, na kojemu su znakovi, odnosno piktogrami opasnosti. Čvrste kemikalije čuvaju se u plastičnim bocama širokog grla. Tekuće kemikalije čuvaju se u staklenim bocama. Međutim, ovisno o tome je li kemikalija osjetljiva na svjetlost, neke se čuvaju u tamnim bocama. Tako, na primjer, u kućanstvu se maslinovo ulje čuva u tamnoj boci, jer je osjetljivo na svjetlost. Rekli smo da se na pakiranjima kemikalija nalaze znakovi, odnosno piktogrami opasnosti, a to su znakovi koji nas upozoravaju na moguće opasnosti. Pa upoznajte se s piktogramima opasnosti. Zapaljivo, oksidirajuće, nagrizajuće za metal i kožu, karcinogeno, teratogeno i mutageno, otrovno, nadražujuće,
opasno za vodeni okoliš, plin pod tlakom i eksplozivno. Dakle, prije nego što započnete s pokusom, budite sigurni da ste u potpunosti svjesni opasnosti materijala s kojima rukujete. Još je potrebno da zaštitite tijelo nošenjem kute koja štiti odjeću i tijelo, nošenjem zaštitnih rukavica koja štiti ruke od opeklina ili nagrizanja, nošenjem naočala koji štite oči, a povezivanjem kose smanjit ćete rizik od zapaljenja tijela. Upoznajte se s osnovnim pravilima ponašanja i rada pri izvođenju pokusa. Pri izvođenju pokusa uvijek se upotrebljavaju male količine kemikalija i to u svrhu ekonomičnosti i smanjenja zagađenja. Čvrste kemikalije uzorkuju se uvijek čistom i suhom špatulom ili žličicom kako bi se spriječila neželjena reakcija dviju kemikalija. Iz istog razloga i tekuće kemikalije uzorkuju se uvijek čistom i suhom kapaljkom. Nakon uzorkovanja kemikalija, bocu s kemikalijom treba odmah zatvoriti originalnim čepom, a potom vratiti u ormarić. U laboratoriju je strogo zabranjeno jesti i piti. Također, zabranjeno je skakanje i igranje, te uporaba mobitela. Sve to može uzrokovati rušenje posuđa, pribora i kemikalija, pri čemu se povećava rizik od nesreće. Vruće predmete ne smijete dirati rukama ni kada nosite zaštitne rukavice, nego se vrući predmeti uzimaju laboratorijskim klještima ili krpom, a odlažu se na pločicu kako ne bi oštetili radnu površinu. Kako ispitati miris kemikalije? Nikada nemojte mirisati kemikaliju izravno nosom. Pridržavajte se pravilnog ispitivanja mirisa tako da zamahnete rukom iznad otvora posude prema nosu, kako je prikazano na video uroku. Kako ćete pravilno izmiješati sadržaj u epruveti? Nikada nemojte otvore epruvete zatvoriti prstom, kako biste izmiješali sadržaj, nego epruvetu zatvorite čepom kojeg ćete pridržavati prstom i protresite, onako kako prikazuje i video uradak. Kako ćete pravilno prelijevati tekućine? Ovdje ćete vidjeti tri načina prelijevanja. Prvi video uradak prikazuje prelijevanje tekućine iz posude u posudu preko staklenog štapića. Drugi video uradak prikazuje prelijevanje iz čaše u čašu preko stjenke. Primijetite kako se čaše dodiruju. I treći video uradak prikazuje prelijevanje preko lijevka. Ovo su primjeri mogućih načina prelijevanja tekućina iz posude u posudu. Kako ćete zagrijavati tekućine? Video uradak prikazuje pravilno zagrijavanje sadržaja od ozgo prema dolje i kruženje provete unutar plamena. Pri zagrijavanju treba pripaziti na sljedeće. Da otvor eprovete nije okrenut prema drugima, niti prema nama. To je važno u slučaju naglog prskanja sadržaja iz eprovete. Eproveta uvijek mora biti suha, jer zagrijavanjem vlažne eprovete može doći do pucanja stakla. Eproveta se pridržava drvenom hvataljkom, jer drvo ne provodi toplinu i neće nas opeći. Volumen tekućine u eproveti ne smije biti velik. Treba zauzimati najviše do trećine dijela eprovete. I zapamtite, sadržaj u eproveti se zagrijava odozgo prema dolje. Kemikalije nikada nemojte mirisati jer neke isparavaju otrovne pare koje nagrizaju. A okus kemikalijama nikada nemojte ispitivati. Zapaljive kemikalije držite podalje od izvora plamena, a plamenik ugasite odmah nakon završetka zagrijavanja. Rekli smo da za izvođenje pokusa treba koristiti male količine kemikalija, a ako vam u kojem slučaju ostane višak, taj višak nikada ne vraćajte natrag u originalno pakiranje, nego ga odložite na za to predviđeno mjesto, kao i ostatke pokusa. Promislite koja je svrha
poznavati sva pravila i mjere pri izvođenju pokusa. Vjerujem da ste odgovorili da je svrha smanjenje rizika od nesreće. Nakon izvedbe pokusa trebate očistiti posuđe i pribor, te radno mjesto kako bi sljedeći put mogli odmah izvesti pokus čistim i suhim priborom i posuđem. I zapamtite, nakon čišćenja posuđa i pribora potrebno ga je isprati destiliranom vodom. Svaki laboratorij, pa tako i školski kabinet, treba sadržavati kutiju za prvu pomoć u slučaju ozljede, kako bi se ozljeda mogla odmah zbrinuti. Treba i sadržavati sredstva za gašenje požara, kao što su pijesak i vatrogasni aparat, a može imati i deku za gašenje požara. I svakako potrebno je poznavati telefonske brojeve hitnih službi, službu za zaštitu i spašavanje 112, hitna pomoć 194, vatrogasci 193, policija 192. Kako nastaje požar? Za nastanak i razvoj požara potrebna su 4 uvjeta. To su kisik, toplina, goriva tvar te lančana kemijska reakcija. Na slici su prikazana 3 uvjeta. Goriva tvar, papir, toplina koja je izvor plamen plamenika i kisik koji je u sastavu zraka. Ali do zapaljenja papira nije došlo. Zaustavite video i promislite zašto. Vjerujem da ste odgovorili da je to zato što nema 4. uvjeta gorenja, odnosno lančane kemijske reakcije. Tek kada ta 3 uvjeta dovedemo u kontakt, pokrene se lančana kemijska reakcija i nastupi gorenje, odnosno vatra. Kako prekinuti gorenje? Da bi prekinuli gorenje, trebate ukloniti jedan uvjet gorenja. To može biti prekid otoka kisika, prekid topline ili uklanjanje gorive tvari. Na ovaj način prekinut će se kemijska reakcija gorenja i vatra će se ugasiti. Čime ćete gasiti vatru ovisi o vrsti tvari koja gori. Tako ćete vodom gasiti zapaljeni papir, drvo, plastiku ili tekstil, a aparatom za gašenje požara, pijeskom ili dekom, gasit ćete zapaljeni benzin, ulje ili mast i električne instalacije. Što učiniti u slučaju izbijanja požara? Sljedeće, najprije isključiti dovod električne energije, zatim isključiti dovod plina, potom napustiti prostoriju, a ako se radi o požarima većih razmjera, nazvati vatrogasce ili državnu službu za zaštitu i spašavanje. Pa tako se kaže za vatru da je vatra dobar sluga, ali loš gospodar. Koje mjere treba poduzeti prilikom rukovanja s plinskom bocom za ukapljeni plin? Treba provjeriti ispravnost zaštitne matice i gumene cijevi. Ne izlagati bocu izvoru topline. I u slučaju izlaženja plina, što možemo osjetiti kao miris trulih jaja, treba zatvoriti plinsku bocu, prozračiti prostoriju i otkloniti kvar. Pogledajte predložak konačnog organizatora znanja, odnosno umne mape. Zaustavite video, usporedite sa svojom umnom mapom i dopišite ono što vam nedostaje. A sada primijenite naučeno rješavanjem predloženih zadataka. Zadatke prepišite u bilježnicu. U prvom zadatku pod A potrebno je imenovati prikazane znakove, odnosno piktograme opasnosti. A pod B trebate nacrtati zadane nazive piktograma opasnosti. U drugom zadatku navedite zaštitnu opremu koju treba koristiti pri izvođenju pokusa. I sljedeće zadatke riješite tako da odgovorite na postavljena pitanja u svoju bilježnicu. Pomoću predloženih rješenja provedite samo vrednovanje, a zato je potrebno zaustaviti video. I za kraj,
Provedite u svojem kućanstvu istraživanje piktograma opasnosti na ambalaži sredstava za čišćenje. Kada završite s istraživanjem, u predloženom digitalnom alatu izradite infografiku na temu potencijalne opasnosti u mojem domu. Digitalnom alatu možete pristupiti putem poveznice ili skeniranjem QR koda. Do sljedećeg virtualnog susreta, srdačan pozdrav!